Kriza u zaljevu. Izvanredne vijesti. U ovom trenutku, jedan od najprometnijih zračnih koridora na planetu je zatvoren. Zračni prostor Ujedinjenih Arapskih Emirata zatvoren je više od 48 sati u, kako se opisuje, najozbiljnijem prekidu civilnog zračnog prometa u regiji Perzijskog zaljeva u posljednjih nekoliko desetljeća. Ovo nije simulacija, nije vježba. Ovo je aktivna kriza zbog koje su stotine tisuća ljudi ostale nasukane i koja prijeti destabilizacijom globalnog sustava zračnog prometa. Činjenice su sljedeće. Nakon što su Sjedinjene države i Izrael 28. veljače pokrenuli koordinirane vojne napade na iransku vojnu infrastrukturu, Islamska republika Iran odgovorila je valom balističkih projektila i dronova usmjerenih ne samo na izraelske ciljeve, a već i na američke vojne baze smještene na tlu zaljevskih zemalja koje su tradicionalno saveznice Washingtona. Bahrain je potvrdio pogodke projektila na postrojenja servisnog centra 5. flote američke mornarice. Kuvajt je izvijestio o napadima na vojnu infrastrukturu u blizini svoje glavne zračne luke. A Ujedinjeni Arapski Emirati, dom međunarodne zračne luke Dubaji, treće najprometnije na svijetu, sada se suočavaju s izravnom prijetnjom iranske odmazde protiv američke imovine na svom teritoriju. Odgovor vlasti civilnog zrakoplovstva bio je trenutan i drakonski. Opća uprava za civilno zrakoplovstvo Ujedinjenih Arapskih Emirata izdala je priopćenje u kojem se zatvaranje klasificira kao izvanredna mjera opreza, namijenjena jamčenju sigurnosti letova i posada. No, službene riječi ne mogu dočarati razmjere kaosa. Međunarodna zračna luka Dubaji, koja inače obrađuje više od 90 milijuna putnika godišnje, potpuno je paralizirana. Svi dolasci i odlasci obustavljeni su do daljnjega. Isto se događa i u međunarodnoj zračnoj luci Al Maktoum, drugom čvorištu Dubaja. U Abu Dhabiju, nacionalni zračni prijevoznik Etihad Airways obustavio je sve svoje odlazne letove i preusmjerava zrakoplove koji su već bili na putu natrag prema svojim polaznim zračnim lukama. A Emirati nisu sami. Katar je potpuno zatvorio svoj zračni prostor, čime je paralizirao međunarodnu zračnu luku Hamad u Dohi, jedno od najvažnijih prometnih čvorišta između Europe i Azije, Qatar Airways, koji obavlja više od 1000 letova tjedno, potvrdio je potpunu obustavu operacija. Bahrain je zatvorio svoj zračni prostor. Kuvajt je zabranio sve letove prema i iz Irana, te je obustavio operacije u svojoj međunarodnoj zračnoj luci. Irak je zatvorio svoj zračni prostor nakon početnih napada. Sirija je djelomično blokirala svoj južni zračni koridor. Izrael drži svoj zračni prostor zatvorenim, osim za ograničena civilna kretanja uz prethodnu dozvolu. I naravno, Iran je potpuno zatvorio svoju regiju letnih informacija, Teheran najmanje do 3. ožujka, iako zrakoplovni stručnjaci očekuju produljenja na neodređeno vrijeme. Prema podacima zrakoplovne istraživačke tvrtke Cirium, više od 1800 letova otkazano je samo u prva 24 sata krize. To ne uključuje tisuće letova koji su preusmjereni, odgođeni ili jednostavno nisu poletjeli jer su njihove uobičajene rute prolazile kroz sada zabranjeni zračni prostor. Zrakoplovna tvrtka Emirates, najveći međunarodni zračni prijevoznik na svijetu po putničkom prometu, obustavila je sve svoje operacije iz Dubaija, što pogađa otprilike 250.000 putnika dnevno. Fly Dubai, niskotarifni prijevoznik Emirata, jednako je paraliziran. Etihad Airways procjenjuje da njihovi prekidi pogađaju 70.000 putnika dnevno, a utjecaj se proteže daleko izvan zaljevskih zrakoplovnih tvrtki. Turkish Airlines otkazao je sve svoje letove za Libanon, Siriju i Irak. No Iran i Jordan do 2. ožujka,
a obustavio je usluge za Katar, Kuvajt, Bahrein, Emirate i Oman do 28. veljače. Lufthansa, njemački nacionalni zračni prijevoznik, obustavila je letove na više destinacija na Bliskom istoku. British Airways otkazao je regionalne usluge. Air India obustavila je sve svoje letove prema destinacijama na Bliskom istoku. Air France, KLM, Iberia, Finnair, Norwegian, Japan Airlines, Cathay Pacific, Pakistan International Airlines, Aegean Airlines. APA Air Algerije, popis zrakoplovnih tvrtki koje su obustavile ili preusmjerile operacije, raste iz sata u sat. Američke zrakoplovne tvrtke također nisu iznimka. Delta Airlines i United Airlines obustavili su sve letove za Tel Aviv najmanje do kraja tjedna. American Airlines otkazao je svoju rutu Philadelphia-Doha. Virgin Atlantic izbjegava irački zračni prostor, što znači da će njihovi letovi za Indiju, Maldive i Rijad trajati znatno duže, a ovo je samo ono što je javno objavljeno. A tu zračni prijevoznici prepravljaju svoje planove leta u stvarnom vremenu, dok se karta dostupnog zračnog prostora mijenja iz sata u sat. Ali što tehnički znači zatvoriti zračni prostor? Kada Uprava za civilno zrakoplovstvo izda NOTAM, obavijest za zrakoplovce, kojom proglašava zatvaranje svoje regije letnih informacija, ona u suštini zabranjuje bilo kojem civilnom zrakoplovu ulazak u taj zračni prostor. Zrakoplovi koji su već unutra imaju nekoliko minuta da izađu ili slete u najbližu dostupnu zračnu luku. Kontrolori zračnog prometa odmah preusmjeravaju sav dolazni promet na alternativne rute. A za zrakoplovne tvrtke to znači u sekundama preračunavati rute čije planiranje inače traje tjednima. Uzmimo za primjer tipičnu rutu. London za Singapur. Obično ovaj let prolazi kroz zračni prostor zapadne Europe, prelazi Tursku, nadlijeće sjeverni Irak ili Iran, spušta se iznad Perzijskog zaljeva, a prelazi Pakistan i Indiju i konačno stiže u jugoistočnu Aziju. Vrijeme leta otprilike 13 sati. Sada, s zatvorenim Irakom, Iranom i zaljevom, taj zrakoplov ima 3 opcije. Prva, letjeti na sjever, proći kroz Armeniju, Azerbajdžan i preći Kaspijsko jezero prema Turkmenistanu i Afganistanu. Druga, letjeti na jug, potpuno zaobići arapski poluotok, prolazeći iznad Egipta, Crvenog mora, Jemena, Omana i zatim prema istoku. Treća, otkazati let. Većina zrakoplovnih tvrtki bira prvu opciju. Ali to dodaje između 2 i 4 sata na vrijeme leta. Više vremena leta znači više goriva. Airbus A350 troši otprilike 6 tona goriva po satu leta. 4 dodatna sata znače 24 dodatne tone goriva. Po približnoj cijeni od $20.000 po letu samo za dodatno gorivo. Pomnožite to sa stotinama dnevnih letova i govorimo o milijunima dolara dodatnih operativnih troškova dnevno. I to bez uzimanja u obzir posada. Prvi propisi civilnog zrakoplovstva ograničavaju kontinuirane sate leta za pilote. Let koji se produži za 4 sata može premašiti te granice, što znači da su vam potrebne dodatne posade, što znači dodatne troškove. A tu je i zagušenje. Saudijska Arabija i Oman, čiji zračni prostori ostaju otvoreni, sada upravljaju cjelokupnim prometom koji bi se inače raspodijelio između 8 zemalja. Kontrolori zračnog prometa u Rijadu i Muskatati obrađuju dvostruki ili trostruki uobičajeni volumen letova. To stvara uska grla. Zrakoplovi moraju kružiti u zonama čekanja, čekajući svoj red za ulazak u zasićene zračne koridore. Svaka minuta u čekanju troši gorivo i vrijeme i povećava rizik od pogrešaka. Upravljanje zračnim prometom je balet milimetarske preciznosti. Kada udvostručite broj plesača na pozornici, rizik od sudara eksponencijalno raste. Ali najteži problem nije logistički.
riječ je o sigurnosti. Jer u ovom trenutku, dok razgovaramo, iranski balistički projektili ispaljuju se s iranskog teritorija prema ciljevima u zaljevu. Ti projektili dosežu visine do 100 km tijekom faze uspona prije nego što se spuste prema svojim ciljevima. Civilno zrakoplovstvo djeluje na visini između 10 i 12 km. Sustavi proturaketne obrane instalirani u američkim bazama u regiji presreću dolazeće prijetnje na visinama koje variraju između 20 i 50 km. Vidite li problem? Baš postoji zona preklapanja u kojoj balistički projektili, proturaketni presretači i civilni zrakoplovi mogu istovremeno zauzimati isti zračni prostor. 17. srpnja 2014. let Malaysia Airlinesa 17 srušen je iznad istočne Ukrajine projektilom zemlja-zrak dok je letio na visini krstarenja od 33.000 stopa. Poginulo je 300 ljudi. Projektil nije bio namijenjen civilnom zrakoplovu, bio je namijenjen vojnom cilju. Ali u zbrci aktivne zone sukoba, a operateri proturaketnog sustava zamijenili su putnički zrakoplov s vojnom prijetnjom. Ovo je scenarij iz Noćne more, koji vlasti civilnog zrakoplovstva očajnički pokušavaju izbjeći upravo sada u Perzijskom zaljevu. I postoji još jedan faktor, sustavi elektroničkog ratovanja. I Sjedinjene države i Iran koriste elektroničke protumjere kako bi ometali sustave za navođenje neprijateljskih projektila. To uključuje ometanje GPSA, onu tehniku gdje zemaljski odašiljači šalju lažne GPS signale koji uzrokuju da navigacijski prijemnici prijavljuju netočne položaje. Problem je u tome što i civilni zrakoplovi koriste GPS za navigaciju. Flight Radar 24, servis za praćenje letova u stvarnom vremenu, izvijestio je da je ometanje GPS-a u regiji zaljeva trenutno toliko intenzivno da više zrakoplova prijavljuje pogrešne položaje za desetke kilometara. Piloti se moraju oslanjati na pričuvne inercijske navigacijske sustave i vizualnu orijentaciju kada lete u blizini tih zona. To je kao vožnja s povezom na očima. Dakle, koliko ovo košta? Ekonomski, brojka je zapanjujuća. Međunarodna zračna luka Dubai generira otprilike 40 milijardi dolara godišnje gospodarske aktivnosti. To je 110 milijuna dolara dnevno. Ako zračna luka ostane zatvorena tjedan dana, govorimo o gubicima većim od 700 milijuna dolara samo za Dubai. Zrakoplovna tvrtka Emirates izvijestila je o prihodima od 32 milijarde dolara u svojoj posljednjoj fiskalnoj godini. To je 88 milijuna dolara prihoda dnevno. Svaki dan kada ne leti je dan izgubljenih prihoda. A mora nastaviti plaćati plaće, najam zrakoplova, dugove. Etihad Airways je u sličnoj poziciji. Qatar Airways, jednako paraliziran, gubi otprilike 60 milijuna dolara dnevno, a ovo je samo zrakoplovstvo. A na Ujedinjeni Arapski Emirati su globalno trgovačko središte. Dubai je najveća luka za reeksport između Azije i Afrike. Svaki dan 1000 tona zračnog tereta prolaze kroz njegove zračne luke. Elektroničke komponente, farmaceutski proizvodi, industrijski rezervni dijelovi, svježe cvijeće, plodovi mora, pošta. Sve je to sada zaustavljeno. Globalni opskrbni lanci ovise o vremenskoj preciznosti. Trodnevno kašnjenje u isporuci ključne komponente može zaustaviti proizvodnu liniju u Njemačkoj ili Japanu, pa eksponencijalno umnožavajući gospodarske gubitke. A tu je i turizam. Emirati primaju otprilike 20 milijuna turista godišnje. Mnogi od njih su u tranzitu. Ako ste europski turist koji planira odmor na Maldivima, a vaš presjedajući let je preko Dubaija, a Dubaj je zatvoren, vaše putovanje je otkazano. Hoteli u Dubaju, koji inače posluju sa stopama popunjenosti iznad 80%, sada imaju prazne sobe, restorani, trgovine, trgovački centri i te cijeli gospodarski ekosustav koji ovisi o turizmu gubi prihode.
Financijska tržišta reagiraju. Dionice zaljevskih zrakoplovnih tvrtki pale su između 8 i 15% od početka krize. Cijene nafte porasle su 6% u 2 dana zbog straha da bi eskalacija mogla prekinuti protok sirove nafte iz Perzijskog zaljeva, koji proizvodi otprilike 1/3 svjetske nafte. Ratna osiguranja za zrakoplove koji djeluju na Bliskom istoku dramatično su porasla. Paša neke osiguravajuće kuće odbijaju pokriti letove u regiji dok se situacija ne stabilizira. Razgovarali smo sa stručnjakom iz Emirata koji nam je rekao: ako prekidi ostanu kratkotrajni, utjecaj je upravljiv. Ali ako se izbjegavanje zračnog prostora nastavi, zrakoplovne tvrtke se suočavaju sa strukturno višim operativnim troškovima, lošijim iskorištenjem zrakoplova i pritiskom na profitne marže, posebno na dugolinijskim mrežama koje ovise o tranzitnim koridorima Bliskog istoka. Eric Schouten, a je direktor konzultantske tvrtke za zrakoplovnu sigurnost Diami, bio je izravniji. Putnici iz zrakoplovne tvrtke mogu očekivati da će zračni prostor u regiji biti zatvoren duže vrijeme. Utjecaj na regionalno zrakoplovstvo je trenutan i izrazito promjenjiv. A Henry Hartevelt, analitičar zrakoplovne industrije i predsjednik Atmosphere Research Group, rekao je: za putnike nema načina da se ovo uljepša, te da moraju se pripremiti za kašnjenja ili otkazivanja tijekom sljedećih nekoliko dana dok se ovi napadi razvijaju i, nadamo se, završavaju. Europska agencija za sigurnost zračnog prometa, EASA, izdala je bilten s informacijama o zoni sukoba za Bliski istok i zaljev koji vrijedi do ožujka, upozoravajući da postoji visok rizik za civilno zrakoplovstvo u pogođenom zračnom prostoru. Agencija savjetuje zrakoplovnim tvrtkama da ne djeluju u tim područjima. A što navodeći, s obzirom na tekuću vojnu intervenciju, vjerojatno će doći do odmazde protiv američke i izraelske imovine u regiji, što uvodi dodatne rizike ne samo za zračni prostor Irana, već i za zračni prostor susjednih država koje udomljuju američke vojne baze. Dakle, kada će se zračni prostor ponovno otvoriti? Nitko ne zna. Trenutni notami, obavijesti o zatvaranju, istječu u različitim terminima. Zračni prostor Katara trebao se ponovno otvoriti u 10 ujutro po lokalnom vremenu 1. ožujka. Bahrain u isto vrijeme. Kuvajt također. Emirati imaju zone hitne sigurnosne kontrole koje istječu 2. ožujka. Ali to su procijenjeni rokovi. I već smo vidjeli više produljenja. Iran je produljio svoje zatvaranje do 3. ožujka i vrlo je vjerojatno da će se ponovno produljiti, jer vojna situacija se nije stabilizirala. Američki i izraelski napadi na Iran osmišljeni su da traju više dana, poše prema službenim američkim izvorima. Iran je izjavio da su sva američka i izraelska imovina i interesi na Bliskom istoku postali legitimna meta. Ovo nije retorika. To su političke izjave potkrijepljene djelima. Iranski projektili već su pogodili vojne objekte u Bahrainu, Kuvajtu i potencijalno Emiratima. I dok ti napadi traju, nijedna zemlja neće ponovno otvoriti svoj zračni prostor i riskirati da se civilni putnički zrakoplov zamijeni s vojnim ciljem. Postoji nedavni presedan. U lipnju 2025. Izrael i Sjedinjene Države pokrenuli su napade na Iran koji su trajali 12 dana. Tijekom tog razdoblja zračni prostor zaljeva bio je djelomično zatvoren ili ograničen. Zrakoplovne tvrtke izgubile su milijarde. Putnici su preusmjeravani alternativnim rutama koje su dodavale sate njihovim putovanjima. I to se smatralo relativno obuzdanim sukobom. Ono što se sada događa kvalitativno je drugačije. Intenzivnije je, raširenije. A da iranski osvetnički napadi pogađaju više ciljeva u više zemalja. I postoji još jedna dimenzija, strateška nesigurnost. Nitko ne zna hoće li ovo eskalirati ili se stabilizirati.
Hoće li se američki i izraelski napadi ograničiti na iransku vojnu infrastrukturu? Ili će se proširiti na nuklearna postrojenja, što bi izazvalo još oštriji iranski odgovor? Hoće li se uključiti drugi regionalni akteri? Saudijska Arabija je zadržala svoj zračni prostor otvorenim, ali što ako postane meta? Što ako Iran odluči napasti saudijska naftna postrojenja kao što je to učinio 2019. Ili što ako se iranske proksi skupine u Jemenu, Iraku ili Libanonu pridruže sukobu? Svaki od tih scenarija geografski bi proširio opasnu zonu i prisilio na dodatna zatvaranja zračnog vojne prisutnosti na svom teritoriju. To ima dugoročne implikacije za njihov strateški položaj u regiji. Poče ukratko, zračni prostor jednog od najvažnijih zrakoplovnih koridora na svijetu je zatvoren. Stotine tisuća ljudi je nasukano. Milijarde dolara gospodarske aktivnosti su paralizirane. I nitko ne zna kada će ovo završiti. Sljedećih 48 do 72 sata bit će ključno. Ako se vojni napadi počnu smanjivati i odmazde prestanu, mogli bismo vidjeti postupno ponovno otvaranje zračnog prostora. Ali ako situacija eskalira, ako bude više osvetničkih napada, ako se uključe drugi regionalni akteri, onda nas čeka produljeni prekid koji bi mogao trajati tjednima. A to postavlja temeljno pitanje. Može li globalni sustav civilnog zrakoplovstva funkcionirati ako je Perzijski zaljev, jedno od njegovih najkritičnijih čvorišta, trajno ugrožen? Jer ovo nije novo. Vidjeli smo zatvaranja zračnog prostora na Bliskom istoku više puta posljednjih godina zbog sukoba. I svaki put zrakoplovne tvrtke, vlade i putnici se ponašaju iznenađeno. Kao da je to nepredvidiv događaj. Ali nije. To je nova normalnost. I možda je vrijeme da se zapitamo, gradimo li ključnu globalnu infrastrukturu na mjestima koja su suštinski nestabilna? I što radimo kada ta infrastruktura propadne? Ovo je kriza u razvoju. Odgovori na ta pitanja odredit će ne samo kada će prvi zrakoplov ponovno poletjeti iz Dubaija, već i kako će globalni zračni promet funkcionirati u narednim desetljećima. A u ovom trenutku nitko nema odgovore.